Znam iz priča, generalno ne gledam serije, ali nisam znao da je ta pjesma tu. Znam za ono, kako se zove? Cazinska audicija. To je ono stvarno smiješno do bola. Ali to je dobro, to je bilo u nekom crtanom isto na filmu. Da, neki drogeraši, znaš za to? Mumijevi drogeraši. Ba to je strašno. Joj, mogo sam Tomeka ovdje ubaciti. Tu nije hoće na tvoje rame, tu je sve laž. Sve laž. Ne znam za te momente. Joj, ti drogeraši, to je strašno. Ono, mumijevi, znaš, mumijevi crtani. Mumijevi, mala muj, crta. I Cazin je napravio kao neku parodiju na sve to. I sad piše, znaš, ono, tata mumi kao, znaš da on uvijek neke pjesme pisao u onoj gore svoje kućici. Sad piše ima onaj svire. I sad kao piše on, znaš, nešto i on govori sam sa joj, mogo sam Tomeka ovdje ubaciti, joj, sije boj me čeka 10 dana. Ali to sam tako interesantno. Boj glavu bi probio, jes, zanimljivo. A to je ono, kako mi je izgledalo to? Nisam gledala. Cake, hajdolamo. Nisam. Ferid, kako ne Pa, vjerovatno, mogu to naći na YouTube možda? Možeš. Postavit ću link ako ne budeš da pusti možda u emisiji. Nego sam sad sjetila, sam nešto zaboravila da izvadim, a to će nam trebati za emisiju. Joj, samo to ne hvali. Sve je laž, sve je ovo laž. Joj, Arane. Mogao sam Tomeka, Arane, ubac, godio bi. Sve je laž, sve je ovo laž. Otkud cake na nebesima jebe?